Dobra večer, dobrodošli u Newsflash Glasa Amerike na hrvatskom jeziku. U Baltimoru se i danas održava Američko-balkanski poslovni summit s ciljem povećavanja zanimanja američkih investitora za projekte u zemljama Zapadnog Balkana, javlja Ivica Puljić. Bosnu i Hercegovinu i Crnu Goru predstavljaju član predsjedništva Bakir Izetbegović i predsjednik Filip Vujanović. Izaslanstvo Srbije nije došlo jer je na summit pozvano i Kosovo. Službeni Washington ne krije razočarenje tom odlukom Beograda. Skup u Baltimoru nije politički, već gospodarski, Srbija propušta priliku, kazao je Tom Countryman, pomoćnik američke državne tajnice zadužen za Europu. Countryman je kazao i kako je Hrvatska, bez obzira na poteškoće s kojima se suočava, primjer koji mora inspirirati ostale zemlje u regiji. Ja bih rekao, pre 7 ili 8 godina Hrvatska nije bila mnogo više u ekonomskom, političkom i društvenom razvoju no što je, na primjer, Srbija danas. I relativno kratko, hrvatska vlada je pravila ove strateške odluke da se dovodi do evropske zajednice. I ja mislim treba svaka zemlja na Balkanu da uzmi neku inspiraciju od toga. Ako je bila moguće za Hrvatska, bit će moguće i za druge zemlje, možda ne sa istom brzinom, ali u predvidljivu budućnost. Bez obzira završila Hrvatska pregovore sa Europskom unijom u lipnju ili ne, zemlja je na pravom putu, kazao američki diplomat. Hrvatsku u Baltimoru predstavlja državni tajnik u Ministarstvu gospodarstva Robert Markt. Koliko je Hrvatska spremna za ulaganja, osobito kada je u pitanju cijela regija? Pa ono što mi možemo krenuti odmah, to je koristići našu infrastrukturu. U prvom redu tu mislim na prometnu infrastrukturu. Hrvatska ovdje ima luke, ima dobro razvijenu mrežu autocesta, radi se na unapređenju željezničke infrastrukture, tako da mislim da je to nešto što možemo odmah startati ukoliko postoji interes američke strane. U Dubrovniku će se inače održati od 4. do 6. travnja Ron Brown forum na kojem će se okupiti veliki američki investitori. Ovdje u Baltimoru Hrvatska je predstavljena kao zemlja koja se među prvima u regiji bori protiv korupcije koja se sučelila s ozbiljnim reformama. I za kraj naše priče iz Baltimora recimo i ovo. U Bosni i Hercegovini je stiglo 45 ljudi. Što ljudi iz predsjedništva, što ljudi iz vlade, što privatnih poduzetnika. Iz Crne Gore tako nešto. Iz Kosova čak 30. Iz Hrvatske dvoje. Jedan predstavnik vlade, kojeg smo čuli u ovom našem prilogu, i drugi je poduzetnik. Opće mišljenje je da je Hrvatska napravila pravi potez za ovaj biznis summit. Iz Baltimora za Glas Amerike, Ivica Puljić. Od drugih vijesti, zona zabranjenog leta nad Libijom danas je imala svoju prvu praktičnu primjenu. Francuski borbeni zrakoplovi srušili su libijski avion jugoslavenske proizvodnje tipa Galeb. Istodobno nastavljeni su i zračni udari. Iz više izvora u koaliciji ponovljeno je kako su meta zračnih udara kopnene snage libijskog diktatora Muamara Gaddafija kako bi se zaštitilo civilno stanovništvo. Francuski šef diplomacije inzistira da koalicija napada samo vojne ciljeve. No kako izgleda, snage odane libijskom čelniku još uvijek su nepokolebane te nastavljaju s napadima na više smjerova, poglavito na važan grad Misrata. Očevici kažu da su se tenkovi libijske vojske povukli na početne položaje u gradu nakon zračnih udara koalicije. Ovo su francuski zrakoplovi koji polijeću borbene misije s baza na Korzici te nosača zrakoplova Charles de Gaulle. Njihov je cilj pak jedna libijska vojna baza istočno Tripolija. Koliko su Sjedinjene Države uključene, pokazuje podatak da je od 161 rakete Tomahawk lansiranih na Libiju 157 bilo američkih, a svega 4 britanske. U Japanu dvoje radnika iz oštećene nuklearne elektrane Fukushima prebačeno je u bolnicu nakon što su bili izloženi visokoj radijaciji. Japanske vlasti objavile su da su trojica radnika dobili visoku razinu radijacije dok su radili na popravku ključne pumpe za rashlađivanje reaktora broj 3, a dvojica su pritom kročili u kontaminiranu vodu. U međuvremenu japanska televizija javila je da je radijacija u pitkoj vodi pala sada na sigurnu razinu, te da je odluka prema kojoj dojenčad ne smije konzumirati tu vodu sada povučena. To je bilo sve za večeras iz Washingtona. Hvala vam što ste bili s nama. Doviđenja.